Iz kronika Središnje Hrvatske izdvajamo: Novska stipendira studente, otvoreno klizalište u Čazmi, nove autobusne linije u Zagrebačkoj županiji. Grad Kutina ni ove godine uoči božićnih blagdana nije zaboravio na umirovljenike koji žive s minimalnim mirovinama. Kutina će tako i ove godine umirovljenicima koji imaju prebivalište na području grada, a koji zadovoljavaju potrebne uvjete, uoči nadolazećih božićnih blagdana isplatiti prigodnu jednokratnu pomoć takozvane božićnice. Visina božićnice je 400 kuna za sve umirovljenike koji imaju mirovinu do 1000 kuna, za umirovljenike koji imaju mirovinu do 2000 kuna, božićnica je 300 kuna. Evo, tako da mi smo s tim procesom započeli i računamo da će biti negdje možda oko 800 umirovljenika. Babić je rekao da se svi oni umirovljenici koji su prošle godine, ali i pretprošle godine ostvarili pravo na božićnicu, ne moraju ponovno prijavljivati za nju, jer grad u sustavu već ima njihove podatke. Oni koji prošle godine nisu dobili ili koji nisu ušli u naš sustav ili su novi umirovljenici, oni se trebaju javiti u Ured za društvene djelatnosti u gradu Kutini. Za isplatu božićnice iz proračuna će se utrošiti oko 300.000 kuna, zaključio je Babić. Novitet u Kutini po uzoru na neke druge gradove je da će ove godine božićnice dobiti i osobe s invaliditetom koje primaju osobnu invalidninu, pod uvjetom da nemaju nikakva druga primanja. Odlukom socijalnog tog vijeća, znači sve ona prava koje dobivaju umirovljenici, dobivat će i osobe s invaliditetom koje imaju pravo na osobnu invalidninu ili su korisnici osobne invalidnine. Tako da krećemo od božićnice. Prema trenutnim procjenama u Kutini će božićnice po tom kriteriju ostvariti 50 osoba s invaliditetom. To su, znači, najteži slučajevi osoba s invaliditetom i u pravilu te osobe ne primaju nikakva druga primanja osim osobne invalidnine. S obzirom da osobna invalidnina iznosi 1500 kuna, korisnici osobne invalidnine dobit će božićnicu u iznosu od 300 kuna. Na kraju recimo kako se oni koji imaju pravo na isplatu božićnice ove godine, a prošle se godine nisu prijavili gradu Kutini, njemu trebaju javiti do 15. prosinca i to na mail društvene@kutina.hr ili osobno u Odjel za društvene djelatnosti u sobu broj 3, radnim danom od 8 do 14 sati. Na stranicama grada može se doznati što od dokumenata treba priložiti za dobivanje gradske božićnice. Građani Siska koji još nisu podnijeli zahtjev za namjenskom karticom mogu to učiniti do 31. prosinca. Rok do kada je mogu iskoristiti je 31. svibnja 2022. Podsjetimo, grad Sisak je ubrzo nakon potresa građanima Siska omogućio financijsku pomoć putem namjenske kartice, koju mogu dobiti građani koji žive u obiteljskoj kući ili stanu, kojeg su statičari označili u dva kategorijom uporabljivosti i građani koji žive u obiteljskim kućama s oznakom PN2. Grad Sisak je tijekom 2021. odobrio 5.863 namjenske kartice u vrijednosti 6.401.000 kuna. Za kategoriju uporabljivosti u dva u iznosu 1.000 kuna do sada je predano 5.325 zahtjeva, a za kategoriju uporabljivosti PN2 u iznosu 2.000 kuna prijavilo se 538 građana. Grad Popovača kreće s novom poticajnom demografskom mjerom. Riječ je o sufinanciranju kupnje ili gradnje prve nekretnine. Mjera je to koju je gradonačelnik Popovača Josip Mišković najavljivao i u ovogodišnjoj izbornoj kampanji. Kroz ovu odluku bi trebali prije svega stimulirati mlade obitelji, to jest ljude čija životna dob jednog partnera ne prelazi 45 godina, a s druge strane opet da su to obitelji koji nisu imali do sada riješene stambene uvjete, to jest da su živjeli kao podstanari ili kod roditelja. Nekretnina koja je predmet sufinanciranja neće moći prodati u idućih 5 godina. Subvenciju grada Popovače za kupnju ili gradnju prve nekretnine neće moći koristiti oni koji već imaju neku nekretninu ili su je imali pa prodali. Želimo izbjeći to da neko ko već ima jednu
nekretninu u svome vlasništvu može se javiti na ovaj natječaj. Znači, svi oni koji su imali kuće pa i prodali neće moći iskoristiti ovu mjeru. Znači, želja nam je da to isključivo ljudi koji pokreću svoje rješavanje životnih pitanja u obliku stana ili kuće. Pokretanje jedne takve mjere pozdravio je i dio vijećnika iz redova Popovačkog HDZ-a. To je demografska mjera na kojoj klub vijećnika HDZ-a više puta upozoravao. Znači, sufinanciranje kupnju prve nekretnine, odnosno pomoć pri gradnji prve nekretnine. Mene zanima da li će to biti pravilo koje će biti konstantno u narednom periodu ili će to biti prihvaćeno za ovu godinu. Gradonačelnik Mišković istaknuo je kako ta mjera nikako nije samo za jednu godinu. To nije ono mjera za jednu godinu ili za jedan put, budući da smo svjesni toga da se kuća ne gradi u jednoj godini, već se radi kroz 2-3 godine. Na toj mjeri smo pokušali sve kriterije zadovoljiti, a da pri tome ne kompliciramo puno ljudima i da taj zahtjev bude što jednostavniji. S obzirom da je Popovačko vijeće na posljednjoj sjednici podržalo uvođenje tog noviteta na području grada Popovače, te da je rebalansom proračuna osigurano prvih 200.000 kuna za tu namjenu, ovih dana očekuje se raspisivanje javnog poziva za dobivanje te nove subvencije. Prema donesenoj odluci za tu poticajnu mjeru za ovu godinu, grad Popovača će vlasnicima koji su kupili ili izgradili nekretninu ove godine, a koji se jave na javni poziv, dodijeliti poticaj u iznosu od 30.000 kuna. Govoreći o proračunu grada Siska za sljedeću godinu, koji iznosi preko 377 milijuna kuna, a koji je usvojilo gradsko vijeće, gradonačelnica Kristina Ikić-Baniček istakla je kako Siščani, pored svih dobrih projekata na koje su navikli, poput uskrsnice za umirovljenike i nezaposlene, naknade za novorođenčad u iznosu od 3.500 kuna, đački džeparac za osnovnoškolce, kao i zdravu prehranu u vrtićima i školama, mogu očekivati i neke nove. Naravno da smo suočeni sa i pandemijom i sa posljedicama potresa, iznjedrili neke nove projekte. Prije svega što se tiče potresa, naravno da su nam prioritet djeca i osnovnoškolci, stoga je u obnovi prioritet izgradnja i obnova osnovne škole Galdovo i dječjeg vrtića Galdovo i obnovna osnova škole Sakcinskog. Želimo u sljedećoj godini sredstvima proračuna obnoviti i kino, dakle KKV i Dom kulture i kazalište i sagraditi novu knjižnicu. Sljedeće godine uz početak izgradnje stanova sa APN-om u okviru poticane stanogradnje, grad planira i novu mjeru subvencioniranja stambenog zbrinjavanja mladih obitelji. Gdje ćemo subvencionirati mlade obitelji i omogućiti im da po povoljnim uvjetima na gradskim parcelama u gradu Sisku izgrade svoje domove. Želja nam je isto tako što prije ljude iz kontejnerskih naselja smjestiti u čvrste objekte, stoga smo u sljedećoj godini u sredstvima proračuna predvidjeli ne samo sredstva za popravak gradskih stanova kako bi te ljude sve izmjestili iz kontejnera, nego smo i predvidjeli sredstva za izgradnju 5 kuća, dvojnih objekata u koje ćemo smjestiti 10 obitelji stradalih od potresa. Poduzetnike nastavljamo pomagati kroz Sisački poduzetnik, ali i kroz Centar kreativne industrije, ističe gradonačelnica. Ovaj proračun, moram istaknuti, je najspecifičniji od svih koje sam u proteklih 8 godina donijela, ne samo zbog uvjeta pandemije, nego i zbog uvjeta potresa. I pred nama je bilo jako puno nepoznanica s obzirom da znamo da će u sljedećoj godini nam biti na raspolaganju i Fond solidarnosti, i Fond za oporavak i otpornost, i sredstva i tu mehanizma, dakle, za razvoj urbanog područja, ali nitko od relevantnih ministarstava još nema informaciju na koji način i kada. Stoga je naša dužnost bila da predvidimo sve potrebe u proračunu za sljedeću godinu. Grad će sa spremnom projektnom dokumentacijom dočekati natječaje za sredstva Fonda solidarnosti i Fonda za oporavak i otpornost, a jedna od novina posebno će razveseliti sisačke umirovljenike. Od 1. siječnja mogu najaviti da će svi umirovljenici koji imaju mirovine do 2.500 kuna besplatno moći koristiti gradski prijevoz. Grad će među ostalim i iduće godine osigurati besplatnu školu klizanja, plivanja i atletike za sisačke osnovnoškolce, stipendije za 100 studenata i sufinanciranje njihova prijevoza, kao i rad produženih boravaka u 8 od 9 osnovnih škola.
Grad Novska i ove će akademske godine stipendirati gotovo sve studente sa svog područja koji su se javili na javni poziv grada za dobivanjem stipendije. Novska je po takvom načinu stipendiranja studenata ali i učenika prepoznatljiva u Hrvatskoj, što i ne čudi jer tamošnji čelnici smatraju kako je to itekako vrijedno ulaganje. Ove akademske godine 2021-2022 136 studentica i studenata s područja grada Novske ostvarilo je stipendiju grada Novske. Od tih 136 stipendista, njih 92 ostvarilo je stipendiju u iznosu od 560 kuna, dok je njih 44 dobilo stipendiju nešto većeg iznosa. A s obzirom i na naše pronatalitetne i demografske mjere, dakle za obitelji s troje više djece, svi studenti iz takvih obitelji ostvarit će stipendiju u iznosu od 800 kuna. Tu veću stipendiju, jer dolazi iz obitelji s troje i više djece, ove će akademske godine imati i Filip Jauk iz Rajića, koji studira na Zagrebačkom fakultetu strojarstva i brodogradnje. Ove godine, prošle akademske godine, sam i završio preddiplomski studij strojarstva, smjer inženjerstva materijala i evo sad sam trenutno druga godina diplomskog studija i ubrzo bi, nadam se, to i trebao završiti. Nešto na što ću iskoristiti stipendiju je olakšati malo roditeljima financijsku situaciju, pošto još imam i brata i sestra koji se školuju, pa eto, to će biti s moje strane pomoć. Zbog pridržavanja epidemiološkim mjerama, Filip je imao čast da bude predstavnik ovogodišnjih dobitnika gradske stipendije, te da s gradonačelnikom Piletićem potpiše ugovor o dobivanju gradske stipendije. Da im ovakav vid pomoći dobro dođe, potvrdila je ovom prigodom i Filipova majka, Andreja Jauk. Nama puno pomažu, znači, kod balansiranja ovih troškova studiranja i školovanja. I nama ova sredstva stvarno puno pomažu za prebrođivanje koje kakvih kriza u mjesecu. Jel? Evo, zahvaljujem u svoje ime, u ime svih roditelja i svih studenata na dodijeljenim sredstvima. Recimo kako je Novska u gradskom proračunu za ovu akademsku godinu za studentske stipendije osigurala 830 tisuća kuna. Grad Glina raspisao je natječaj za dodjelu stipendije učenicima srednjih škola i studentima s područja grada Gline. Srednjoškolcima je namijenjeno 5 stipendija u iznosu od 400 kuna mjesečno, a prednost imaju učenici koji se školuju za deficitarna zanimanja. Studentima je namijenjeno također 5 stipendija u iznosu od 800 kuna mjesečno. Budući stipendisti već se mogu prijaviti putem aplikacije SOM natječaji, koja je dostupna na web stranici grada Gline. Nakon što je županija u Sisku vratila ambulante doma zdravlja i privatne ordinacije iz kontejnera u čvrsti siguran objekt, isto činimo i sa zdravstvenim ustanovama na području grada Petrinje, istakao je sisačko-moslavački župan u prigodi potpisivanja ugovora s vlasnikom objekta. Dakle, iz Siska u Petrinju u čvrsti siguran objekt vraćamo službu za epidemiologiju Zavoda za javno zdravstvo Sisačko-moslavačke županije, zatim iz kontejnera u čvrsti siguran objekt vraćamo službu za školsku i sveučilišnu medicinu Zavoda za javno zdravstvo Sisačko-moslavačke županije, isto tako odsjek za mentalno zdravlje, prevenciju i izvanbolničko liječenje ovisnosti također Zavoda za javno zdravstvo Sisačko-moslavačke županije. To je jedna multifunkcionalna zgrada koja je građena u početku s namjenom doma za starije nemoćne, ali u perspektivi ja sam vjerovao u to da ona mora biti i vrijednija i u većoj funkciji. On ima 4 ulaza, uredno je podnijela ovaj katastrofalni potres. Iz Siska se u Petrinju vraća Zavod za hitnu medicinu, kao i Odjel za fizikalnu medicinu i rehabilitaciju Sisačka opća bolnica dr. Ivo Pedišić. Što je osobito važno, jer Petrinjke i Petrinjci više neće ići u Sisak na rehabilitaciju, nego će usluge rehabilitacije primati ovdje u Petrinji u čvrstom i sigurnom objektu. Da nije samo Petrinja u pitanju, nego i 55 sela okolo, koji jednostavno u ovom razornom potresu su još dodatno izgubili prometnu povezanost i jednostavno nisu bili u mogućnosti obavljati fizikalnu terapiju u Sisku. Mi smo uspostavili tu ordinaciju u kojoj smo u kontejneru radili 2 puta tjedno od 2. mjeseca, čisto da znadu da smo tu uz njih i da ćemo napraviti sve što možemo. Na ovaj način osiguravamo kvalitetne uvjete za pružanje usluga
u području zdravstvene skrbi, isto tako za pružanje usluga građanima Petrinje u okviru nadležnosti Sisačko-Moslavačke županije. Jer u čvrsti siguran objekt na adresi Vlatka Mačeka 47 u Petrinji vraćaju se i pojedini županijski odjeli poput Odjela za zdravstvo, socijalnu skrb i hrvatske branitelje, Odjel za poslove skupštine, pravne i opće poslove, Odjel za gospodarstvo te za prostorno uređenje, graditeljstvo i obnovu. U tehničkoj školi Kutina, koja je u nadležnosti Sisačko-Moslavačke županije, ove godine napokon na red došlo uređenje vanjskog igrališta, koje ta škola koristi za nastavu tjelesne i zdravstvene kulture. Upravo je ta tema zanimala i kutinskog vijećnika Nebojšu Čovića. Zanima me što se tiče radova u tehničkoj školi na samoj izgradnji i sanaciji sportskog igrališta za potrebe obavljanja tjelesno-zdravstvene kulture, u kojoj su fazi radovi, te kada možemo očekivati da će učenici moći koristiti ta igrališta u svrhu poboljšanja svojih uvjeta, u svrhu poboljšanja rezultata i kvalitete rada. Gradonačelnik Babić je rekao kako su radovi na igralištu nakon dosta kašnjenja napokon privedeni kraju. Samo još nije napravljena primopredaja, odnosno tehničko preuzimanje samog igrališta od strane izvođača radova. Vidim da su postavljene sve one sprave, golovi, koševi, napravljena je ona tartan staza, to je tartan staza za jednog trkača. Inače, obnovu tog igrališta nije financirala samo Sisačko-Moslavačka županija. Napominjem da to izgradnju tog igrališta su financirala je i Petrokemija i grad Kutina, na račun što smo se odrekli dugovanja za koncesijsku naknadu, odnosno za naknadu za korištenje voda, gdje je županija nama unazad nekoliko niza godina dugovala određena sredstva. Gradonačelnik je istaknuo kako se igralište nalazi uz gradsku šetnicu uz Kutinicu, te da će doprinijeti ljepšoj vizuri tog područja. Još samo da se ono počne koristiti. Za sada je pod ključem i na njega ne može nitko, ni učenici ni građani. Treba vidjeti jesu li napravljeni svi potrebni radovi kako bi korištenje igrališta bilo sigurno. Čazma je već niz godina poznata kao grad koji u potpunosti živi božićne i novogodišnje blagdane. Grad je takozvani put svjetla. Ulice i trgovi prigodno su ukrašeni. Društvo Naša djeca Čazma pobrinulo se oko ukrašavanja božićnog drvca, a u samom središtu grada postavljeno je veliko klizalište. Za klizalište ove godine 150 tisuća kuna. Najviše se raduju naši najmlađi, evo to već vidimo po interesu i danas. Danas je klizanje besplatno, inače 20 kuna sa klizaljkama, cijeli dan se mogu klizati za 20 kuna. Biće i doček nove godine na otvorenom i kao doček nove godine i za najmlađe, to će biti u podne kak svake godine i bude. Što ovo Čazmanci posebno vole, to je onaj veliki vatromet. Biće i vatromet. Osim klizanja, središnji Čazmanski trg ovog će adventa biti mjesto mnogih zbivanja za sve posjetitelje, od najmlađih do umirovljenika. Vikendima će se tako održavati koncerti kulturno-umjetničkih društava, glazbenih sastava, kazališne predstave i tradicionalna paljenja adventskih svijeća. Naša Čazma već niz godina postaje prepoznatljiva po adventskom uređenju, ali ono što me raduje, evo i sadržajno imamo dosta toga. Naša turistička zajednica pripremila je niz događanja koja će se odvijati evo, u 12. mjesecu pa sve do sredine prvog. Tu je božićna priča Salajevih u Grabovnici koja vjerujem da će biti posjećena unatoč ovim mjerama koje su dakle oko nas, koje su na snazi, ali pridržavat ćemo se i održat će se ta manifestacija. Pa evo i sam grad je okićen sa milijunima lampica i naši parkovi su baš onako, evo, salajevski okićeni, kako to on čini, on je u stvari okitio naše parkove i imamo put svjetla za dolazak gostiju koji dolaze u Čazmu od Davaca do Grabovnice. I niz sadržaja ovdje na gradskom trgu koje nam odrađuju naše udruge. Treba reći kako je grad Čazma i ove godine osigurao božićnice za umirovljenike. Pravo na božićnicu u iznosu od 150 kuna ostvarili su tako umirovljenici s prebivalištem na području grada Čazme, a koji mjesečno primaju mirovinu manju od 2000 kuna.
Institut za turizam izradit će plan razvoja turizma, poručuju iz grada Bjelovara. Riječ je o srednjoročnom strateškom dokumentu koji će definirati viziju daljnjeg razvoja turizma, vodeći računa o svim aktivnostima, planovima razvoja, proširenjima smještenih kapaciteta i unapređenju turističke ponude grada Bjelovara do 2027. godine. Također, plan razvoja turizma grada Bjelovara značit će i lakše privlačenje novca iz europskih fondova i natječaja resornih ministarstava. Po treći je put grad Bjelovar krenuo u projekt poticane stanogradnje, putem kojeg bi 16 mladih obitelji dobilo priliku za rješavanje stambenog pitanja. Stambena zgrada trebala bi se graditi u ulici Antuna Šoljana, a zemljište za gradnju, potpuno opremljeno potrebnom infrastrukturom, darovao je grad Bjelovar. Površina zemljišta 1746 kvadratnih metara, vrijedno zemljište je 720.000 kuna, koje je grad Bjelovar ustupio APN-u bez naknade upravo za taj program gradnje POS. Inače, u projekt poticane stanogradnje grad Bjelovar krenuo je još u lipnju 2020. godine. U 6. mjesecu 2020. godine sa APN-om je sklopljen predugovor o međusobnim pravima i obvezama kada je započet cijeli projekt. APN je raspisao javnu nabavu u 10. mjesecu 2020. za projektiranje, znači za izradu idejnog projekta, glavnog projekta, troškovnika i izvedbenog projekta. U 3. mjesecu 2021. APN je dostavio gradu Bjelovaru idejni projekt na suglasnost, mi smo suglasnost izdali. U rujnu ove godine izrađeni su glavni projekti. Još u 10. mjesecu su napravili 3D vizualizacije, tako da sad imamo i konačni izgled zgrade. U 11. mjesecu APN je predao potpuni zahtjev za građevinsku dozvolu. Trenutno je projekt u fazi ishođenja građevinske dozvole i trebao bi do kraja 12. mjeseca dobiti građevinsku dozvolu. Nakon toga još slijedi izrada izvedbenog projekta, troškovnika i raspisivanje javne nabave za radove. U gradu Bjelovaru nadaju se kako će se već i polovicom iduće godine krenuti u gradnju zgrade. Grad Bjelovar je u proračun za 2022. osigurao 300.000 kuna za priključke na komunalnu i drugu infrastrukturu, što je još obveza grada Bjelovara. I nadamo se da ćemo i taj trošak dati bespovratno kako bi isto umanjili cijenu stana za krajnje korisnike. Osim toga, još možemo utjecati na cijenu stana time što možemo osloboditi troškova komunalnog doprinosa koji se kreću u vrijednosti oko 130.000 kuna. Evo, zaključujem da grad Bjelovar napravio sve potrebne korake, osigurao zemljište na kojem su doneseni svi prostorni planovi, izvedena sva infrastruktura, spremno za građenje, građevinska dozvola u tijeku i nadamo se da će projekt uskoro ići u gradnju. Zakon definira te uvjete, javni natječaj je, boduju se razni kriteriji od socijalnih, znači stambenih, sudjelovanja u Domovinskom ratu i svi ti uvjeti, znači dodjeljuje se broj bodova i onda na listi se radi se rang lista sa kandidata koji imaju pravo na kupnju stana po povoljnim uvjetima od tržišta. Treba reći i kako će se točna cijena četvornog metra stana u POS-ovoj zgradi znati nakon provedene javne nabave, no očekuje se kako ne bi trebala prelaziti 1000 eura. Proračun grada Bjelovara iduće će godine iznositi 295 milijuna i 842 tisuće kuna. Kako poručuju iz grada Bjelovara, proračun je razuman i realan, kao i izvršenje proračuna u prošloj i ovoj godini. Naime, prošle godine izvršenje proračuna iznosilo 250 milijuna kuna, a ove godine 285 milijuna kuna. Proračun se nikad nije bolje punio u povijesti grada Bjelovara, ali mislim da mi isto tako nismo nikada više trošili u povijesti grada Bjelovara. Ja mislim da će, znam kada sam preuzeo grad, bilo je izvršenje proračuna, dakle potrošnja proračuna nekih 133 milijuna. Proračun se dobro puni, ali mi isto tako uz dobre prihode znamo dobro i trošiti. Ali vjerujem da će to biti sve na veselje građana grada Bjelovara i da građani vide jednostavno da se troši u prave stvari. Treba reći kako je grad Bjelovar trenutno na 40% moguće zaduženosti, a očekivanja su kako će se u naredne 3 godine otplatiti još barem 10 milijuna kuna kredita. U ponedjeljak 13. prosinca počinje isplata božićnica umirovljenicima, poručuju iz grada Čazme. Pravo na pomoć ostvaruju umirovljenici s prebivalištem na području grada, a koji su do kraja studenog podnijeli zahtjev za isplatom božićnice.
Treba reći kako će božićnice dobiti umirovljenici koji mjesečno primaju mirovinu manje od 2000 kuna, a iznos jednokratne financijske pomoći iznosi 150 kuna po korisniku. Općinsko vijeće Križa održalo je još jednu sjednicu na kojoj su glavne teme bile rebalans ovogodišnjeg proračuna te donošenje proračuna za sljedeću godinu. Što se tiče rebalansa, bile su to prve izmjene ovogodišnjeg proračuna općine Križ. Odluka o prvim izmjenama i dopunama proračuna općine Križ za 2021. godinu i projekcije za 2022. i 2023. procijenjena je u ukupnom iznosu od 45 milijuna 704 tisuće kuna, što je za 2 milijuna 133 tisuće kuna ili 4,89% više u odnosu na planirano proračun za 2021. godinu. Kako je istaknuo načelnik Magdić, rebalansom su procijenjeni prihodi i rashodi koji se trebaju ostvariti do kraja ove godine. Većih pitanja oko rebalansa vijećnici nisu imali. Sandrino Rac tek je tražio pojašnjenje oko smanjenja izdvajanja za sport, koje je smanjeno za 310 tisuća kuna. Rebalans proračuna usvojen je s 3 suzdržana glasa. Pred Kriškim vijećem našao se i proračun za sljedeću godinu. Njega je predstavio načelnik Marko Magdić. Proračun nije statičan akt, već se sukladno zakonu može mijenjati tijekom proračunske godine. Osobno smatram da proračun kao takav koji je prijedlog na vašim klupama je dalje razvojan, da prati kontinuitet i u prilici nekih stavaka koje smo do sad planirali, izvršavali, za koje smatramo da bi trebali dalje i sukladno našim nekakvim potrebama i sukladno problemima i dalje sa terenima i željama građana. Križ bi tako 2022. godine imao proračun vrijednosti 47 milijuna 51 tisuću kuna, što je za 1 347 tisuća kuna više od iznosa ovogodišnjeg općinskog proračuna. Ono što će ovisiti u segmentu realizacije proračuna će ovisiti o tome koliko će se proračun puniti i realizacije planirane neka investicije i aktivnosti, projekti i programi, a to je ovisit će dinamika realizacija i izvršenja iz proračuna u onoj mjeri i dinamici kako ćemo ili nećemo proći na natječajima kojima ćemo se prilivati. Kriški vijećnici proračun za sljedeću godinu prihvatili su sa 7 glasova za i 5 suzdržanih glasova. Uz proračun vijeće je prihvatilo i sve pripadajuće programe koji prate taj najvažniji dokument neke jedinice lokalne samouprave. Župan Zagrebačke županije potpisao je gotovo 90 milijuna kuna vrijedne ugovore o javnim uslugama prijevoza putnika u cestovnom prometu na području Zagrebačke županije. Ugovori su potpisani s predstavnicima 6 prijevoznika, a sve sa ciljem poboljšanja usluge prijevoza na području županije. Potpisivanjem ovih ugovora imat će veći broj linija, veći broj polazaka, bit će bolja povezanost naših ruralnih prostora, bit će bolja usklađenost sa ostalim oblicima prijevoza, posebno međužupanijskim, ali i veza sa vlakom. Ugovor se potpisuje na 2 godine. 75% sredstava osigurala je Vlada Republike Hrvatske, a ostatak županija. Radi se o prvom takvom sustavu u Hrvatskoj, a Zagrebačka županija potpisala je ugovore s ukupno 6 prijevoznika. Ovo nije jeftino, kao što ste sami vidjeli, iznos nisu mali, ali to su iznosi koje naši građani koriste. Znači, to je iznos usluga koji je njima potreban svakim danom. S ovim je na neki način osigurano da djeca mogu ići normalno u školu, da radnici idu na posao, da umirovljenici idu svoje aktivnosti obavljati. U konačnosti, dnevni život se neće zaustaviti u Zagrebačkoj županiji, dapače, bit će bolji. Kao što smo čuli, već je prethodnih godina zatvoreno, a pogotovo u pandemiji, dosta tih linija. Sad će se sve to vratiti, znači, prijevoz će se na neki način normalizirati i sa time će život građana biti kvalitetniji i bolji. Prijevoz koji je obuhvaćen ovim programom isključivo je unutar županijski, a bit će osigurano 60 linija. Kad govorim da je ovo prvi takav ugovor na takav način organiziranog prijevoza, onda mogu spomenuti i to da će time i prijevoznici biti u mogućnosti da ne posluju sa gubitkom, jer će razliku kroz subvenciju koje županije osigurava pokrivati županija, jer za posebno ove ruralne prostore, linije koje su tamo definirane, komercijalni prijevoz to nije u stanju pokriti. Ugovori o javnim uslugama prijevoza putnika u cestovnom prometu na području Zagrebačke županije na snagu će stupiti s 1. siječnjem 2022. Dobro.
i krašički se mali i mladi poljoprivrednici pripremaju za natječaj kroz kojega se dodjeljuju novčana sredstva potpore za njihovu djelatnost. Tim povodom su organizirane i radionice kako bi sami mogli obaviti prijave i uspjeti sa svojim projektima. Na raspolaganju je znači 50.000 eura bespovratnih sredstava iz programa ruralnog razvoja, dok za male je 15.000 eura. Po subjektu? Po jednom subjektu. Raspisano je, odnosno bit će prihvatljivo, znači i 1000 prijava za male, odnosno otprilike 400 prijava za mlade poljoprivrednike. Rok prijave, ono što je najbitnije, je od 3.12. do 17. siječnja 2022. godine, a podnosi se putem sustava Agencije za plaćanje, koje se zove Agronet. U razvoju krašičke poljoprivrede potencijal su mladi koji već sada postižu dobre rezultate u vinarstvu, vinogradarstvu, stočarstvu. Sredstva su namijenjena mladima, znači to su oni koji su navršili, odnosno koji imaju manje od 41 godinu, znači svi oni koji imaju 40 do 41. ovog rođendana. Sredstva su namijenjena za uvećanje poljoprivrednog gospodarstva, odnosno za mehanizaciju, s tim što u odnosu na prošli natječaj koji je bio 2018. godine, razlika je u tome što sva oprema i mehanizacija moraju biti nova. U ovom slučaju ulaganja bi trebala biti u digitalizaciju, odnosno obnovljive izvore energije. Općina Krašić bila je i do sada uspješna u dodjeli sredstava Europske unije poljoprivrednicima. Na taj su način uprihodili oko 100.000 eura i sama općina osigurava novac za razvoj poljoprivrede. Mi kao općina posljednjih godina planiramo preko 200.000 kuna za poljoprivredu za poticaj, nažalost zbog potrebne papirologije i svega drugoga je dosta mala zainteresiranost. I još jedna druga stvar, a ta je da poljoprivrednici imaju iz više izvora mogućnost dobivati poticaj, znači iz ministarstva, županije, a po novim tim direktivama Europske komisije se zbraju ti poticaji, tako da onda neki se odluče uzeti rađe poticaj od ministarstva, ni ne traže od općine ili obrnuto, tako da evo ta sredstva se ne koriste u potpunoj mjeri. Ja se nadam da će se to popraviti i ove godine evo smo predložili sad sa novim proračunom opet neki 250.000 kuna, s time da smo nadopunili te neke natječaje, mogućnosti da se može dobiti određena sredstva. Zanimljivost je i to da je općina Krašić namijenila 10.000 kuna po obiteljskom gospodarstvu za legalizaciju poljoprivrednih objekata, što je ostalo neiskorišteno jer se nitko nije javio i zatražio ta sredstva. Ta mjera ostaje i dalje, pa evo pozivam naše poljoprivrednike koji imaju legalizaciju tih objekata, nisu je dovršili, da se jave u općinu, vrlo rado ćemo ta sredstva isplatiti. Općina će financirati ili sufinancirati i nabavu poljoprivrednih strojeva.